Kako smo rekli u najavi naše emisije, nekako kako nalaže praksa općinskom vijeću Starih grada, se posljednji četvrtak u mjesecu održava sjednica općinskog vijeća. Tako je bilo u mjesecu maju. 37. redovna sjednica održana prošle sedmice. Kako ste zadovoljni sami jednim redom i kako je proteklo sve? Pa u cijelom mom mandatu koji je kratak, ali zaista sadržajan, mislim da imamo dobru suradnju općinskog vijeća i načelnik. To je ono što sam i govorio o svojoj kampanji, da je vrlo važno da imamo sinergiju, pa sam tako zadovoljan ovom posljednom sjednicom gdje je sigurno jedna od najvažnijih odluka, gdje smo donijeli akte o uređenju sistema parkiranja u općini Stari grad, nekih akata u pitanju zajedničkog izgradnja dječjih igrališta i sportskih terena i već smo potpisali nakon toga neke sporazume sa gradonačelnicom gdje smo uveli u radove kompanije na izgradnji igrališta, na primjer na mjesnoj zajednici Medrese, i to je zaista naš cilj da kroz saradnju općinskog vijeća i načelnika omogućimo ono što smo obećali građanima, i smatram da je jako teško ukoliko nemate podršku vijeća, i zahvalan sam svim vijećnicima što u ovih 5-6 mjeseci zaista stotine tačaka dnevnog reda smo razmatrali i niz pravilnika i drugih akata usvojili koji su bili nedostatak, što je upozoravala revizija u radu prije mog dolaska. Evo, spomenuli smo akte iz službe za investicije i komunalne poslove, svakako jeste odluka organizacije sistema parkiranja na javnim parking površinama općine Stari grad. Znamo, u proteklom periodu je bilo mnogo aktivnosti sa samim parkinzima na području općine Stari grad. Kakav je predlog odluke i koliko će on zapravo doprinijeti bolje organizaciji svega? Pa, parkinzi su jedan od razloga zašto je bivši načelnik u zatvor, zašto smo imali referendum i zašto sam ja došao na vanrednim izborima i gdje smo obećali jasne i konkretne stvari ljudima, i bez obzira kolike pritiske trpim ja i moje kolege i naše porodice, mi nećemo odustati toga da parkinge vratimo građanima, odnosno prihode da vratimo građana. Imali smo tu značajnih problema, pritisaka i svega, o tome ne treba ponovo govoriti, ali ovim odlukama smo ono što je uredbom kantonalnog ministarstva saobraćaja propisano, primijenili općine Stari grad i očekujemo u junu mjesecu i julu da će mnogi parkinzi zaživiti, da će građani moći rezervisati svoja mjesta koji žive u općini Stari grad po određenoj cijeni, ali te cijene neće biti kao do sada marka dan u centralnoj zoni, već isključivo ćemo koristiti niže cijene od onih propisanih uredbom, ali i dalje će to biti značajno punjenje budžeta kako bi mogli realizovati druge projekte u općini Stari grad. Evo, koliko će to doprinijeti financijskoj podršci strani u općini Stari grad? Pa značajan doprinos. Mi smo tu imali elaborat ekonomskog fakulteta i tu negdje od 2 do 3 miliona sistem parkirališta treba da iznosi na godišnjem nivou. Naravno, imate tu troškove održavanja radnika, sistema, plaćanje kredita koji je dignut prije mene, a koji sada ja moram vraćati. Naprimjer, mi smo digli 13 miliona kod Saudijskog fonda, vraćamo 22 miliona. I prva rata kredita je došla ove godine. Dakle, u ovom mandatu, odnosno pola miliona prošle godine i milion, više od milion maraka ove godine, gdje smo vratili kredit za projekte kao što je garaža koji su urađeni prije, kojima se neko hvalio, ali sada ipak mi moramo vraćati te kredite. I takve troškove moramo uzeti u obzir kada govorimo koliko ćemo morati zaraditi od parkinga kako bi vraćali taj novac. Ono što je problem, lagano je bilo kada je garaža donosila novac u budžet, a niste vraćali kredit. Ali sada smo mi počeli da vraćamo kredit i kako je do sada upravljanjem garažom, imali smo manje prihoda od garaže nego što je iznos rate kredita. I to je upravo ono što očekujemo od novog javnog preduzeća, da optimizira te procese, da uvedemo maksimalnu digitalizaciju o parkinzima, i mogu kod vas ekskluzivno reći da mi razmatramo na nadzornom odboru preduzeća da imamo cashless zonu, dakle da mi cash uopšte ne koristimo, da možete plaćati SMS karticom, aplikacijom ili vašom karticom, a na taj način da smanjimo sav mogući rizik onoga što je bilo. Poznato je da je 120.000 maraka skoro nestalo iz blagajne općine Stari grad u maju mjesecu prošle godine, upravo sa tih parkinga, o čemu tužilaštvo i policija vode istrage, i zaista nam je cilj da budemo jedna moderna općina koja kada uspostavi parkinge, da uvedemo jednu cashless zonu gdje novca ovoga gotovinskog uopšte neće ni biti, već isključivo SMS aplikacija i kartično plaćanje, ali je jako teško naći sada banku koja može sve to ispratiti, jer ipak nažalost mi nismo na nivou zapadnih zemalja, ali vjerujem da ćemo uspjeti u tome kao što smo uspjeli i u drugim projektima. Upravo to sam htio da pitam, koliko je zapravo provodivo jedan takav projekat? Pa jeste provodivo, i mi ćemo kroz javni poziv tražiti banku koja može ispratiti naše uslove da nam omogući cashless sistem kroz njihove usluge i uređaje koje oni pružaju. Prije 10 godina je bilo nezamislivo da plaćamo mobitelom račune, svi su stajali u redovima u bankama, a danas
dosta veliki broj ljudi koristi mobitele, koristimo karticu za plaćanje. Mislim da trebamo ići u tom smjeru, a ne u smjeru gotovine, jer uvijek onda smanjujete i motiv i onim radnicima koji nisu baš najbolji, dakle, da vrše neke malverzacije ili da se dešavaju pljačke na našim parking mjestima, kao što se dešavalo s našom blagajnom u općini Stari Grad. Evo, govorili ste o samoj rekonstrukciji i izgradnjama školskih igrališta na području općine Stari Grad. Čini se u proteklom periodu ste o tome govorili da treba više takvih prostora za mališane na cijelom području općine Stari Grad i u mjesnim zajednicama. Koliko ste zadovoljni sa tim od kada ste na mjestu načelnika? A to je u jako lošem stanju sam naslijedio i nažalost nisam naslijedio niti jedan spreman projekat. I ono što sam potrošio ovih 6 mjeseci da analiziramo stanje na nekih 10 do 12 igrališta gdje bi mogli pripremiti projekte. Pripremili smo elaborate za nekih 6 plus ova igrališta ispred škola i ispred vrtića kako bi krenuli u realizaciju. Već smo sa gradonačelnicom Karić potpisali sporazum o izvođenju radova i ušli smo u radove na mjesnoj zajednici Medrese, odakle sam ja i počeo svoju kampanju i obećao da će to biti prvo igralište koje ću sanirati. Preko 150.000 maraka vrijednost je tog igrališta gdje ćemo dobiti i dječje igralište i sportsko i fitness spraven. U kasarni Mustafa Hajrullahović Talijan planiramo da napravimo, dakle, sportsku zonu gdje ćemo napraviti igralište za djecu, gdje ćemo napraviti fudbalski mali teren i gdje ćemo napraviti 3 igrališta za košarku koja će biti u sklopu memorialne šume i muzeja Armije Republike Bosne i Hercegovine, što radimo s ministrom Osmanovićem. Vlada je osigurala 2 miliona za taj projekat. Trenutno radimo glavni projekat, to radi Arhitektonski fakultet koji će nam pokloniti taj projekat. Također imamo igrališta, 6 igrališta koja smo pripremili elaboratom i aplicirali kod Vlade Federacije i spremili smo javni poziv za sve društveno odgovorne kompanije, banke i druge firme da mogu ulagati u naša igrališta i dobiti tu neku reklamu da su oni renovirali to igralište kako bi omogućili društveno odgovornim kompanijama da dobiju reklamu i saniraju igrališta. I tu smo planirali da tražimo dozvolu od kantonalnih vlasti da na parku u Trgu oslobođenja Alije Izetbegović i na Atmejdanu postavimo dječji mobilijar jer imamo one prekrasne zelene površine, a tu ne možemo stavljati sportske terene, ali možemo mobilijar za djecu koja je zaista na tim trgovima, jer smo primijetili veliki broj djece. Također smo blizu sporazuma sa školom Saborina i Hamdija Krševljakovića gdje ćemo pokrenuti izgradnju novih igrališta, kao i na Hridu gdje trenutno provodimo na toj školi radove sa kantonom u vezi prozora, toplotna fasada i ostalog, a kada to završimo da uredimo i to igralište jer je bilo zahtjev na mjesnoj zajednici Hrid i Arčedoli. I uglavnom na nekih 10 do 15 igrališta radimo rekonstrukciju, a također spremamo projekte za narednu godinu da otvaramo nova igrališta. Nažalost, za razliku od drugih općina koje imaju mnogo prostora, općina Stari Grad nema toliko prostora, iako smo najveća općina u gradu Sarajevo po teritoriju, ali to govorimo o Borijama, Barcama, Treposkoj i slično. Mi imamo problem što imamo i 3 zaštićene zone. Imamo historijski, urbani i krajolik gdje je jako teško bilo kakvu dozvolu dobiti bez viših organa. Imamo Trebević i imamo Darivo. I na Darivi želimo proširiti postojeće igralište i opremiti ga, popraviti nedostatke i tu želimo da ubacimo sportski teren i igralište za malo veću djecu, a također na drugi vrtić, na primjer bajka i slično, gdje ćemo omogućiti bolje uslove. Evo sad kako ste govorili, nekako sklapam sliku sebi u glavi, to će doprinijeti, donijeti ljepšu sliku za sam Stari Grad, sama igrališta. Sigurno, ali je teško koje održavati taj igrališta. Mi imamo u nadmorima igrališta za basket koje smo napravili, onda komšijama smeta što se tu igra basket. Mi imamo takvih situacija i na Medresama gdje smo napravili jedno igralište, onda komšijama smeta što se tu djeca igraju. Dakle, teško je malo balans napraviti, ili želimo da nam se djeca igraju ili želimo totalno oduzeti sve javne površine našoj djeci. Ma nekako smo za ovu opciju da trebamo slažem što više i zato imati dječjih igrališta. I idemo u tom pravcu. Živimo u takvom vremenu. A pogotovo nam su bitni sportski treneri, jer mi smo jedina općina koja nema niti košarkašku dvoranu, niti fudbalski teren. I tu smo i danas predstavljeni idejni koncept. U narednih 30 dana ćemo ga predstaviti relevantnim institucijama gdje želimo na Pašnom brdu da izgradimo fudbalski teren na kojem će naši klubovi moći igrati svoje lige u kojima se takmiče, a ispod kojeg će biti mala košarkaška dvorana gdje će naši klubovi moći igrati takmičenja. To nije dvorana nekih 1000 i slično mjesta, već da imamo jednu dvoranu sa tribinama gdje će moći naši klubovi igrati, gdje će naša djeca moći igrati košarku, a i također cilj nam ispod tog stadiona da napravimo fitness zonu i zatvorenu streljanu, a u pored stadiona da modernizujemo strelište koje je trenutno na Pašnom brdu.
Svakako to htio sam da pitam, jer pratimo u proteklom periodu, znamo da jedina općina Stari Grad nema izgrađen fudbalski teren, a znamo da ima veliki broj klubova koji se takmiče od kantonalne lige pa do ima Mošćanice koja Mošćance se nastupala u drugoj. Mošćance, oni igraju u drugoj federalnoj ligi, dok Vratnik, Hrid i Vrbanjiša već, nisam siguran da li Vrbanjiša više igra, da, ali cilj nam je da imamo i da postavimo općina koja ima fudbalski teren. Tu priču slušam kako sam ja bio dijete 20 godina, nikada konkretno nije do napravljen projekt. Zaista dva mlada arhitekta sada rade na idejnom konceptu koji će nam predstaviti, koji su poklonili, žele pokloniti svoje općine Stari Grad, kako bi na Pašnom brdu, gdje je regulacioni plan, svakako je predviđena izgradnja sportsko-rekreacijskog igrališta. Mi želimo sad taj ne baš dobar regulacioni plan da u jedan objekat spremimo i da tražimo od Zavoda za planiranje mišljenje pozitivno za jedan takav projekat, a onda bi krenuli u realizaciju narednim godinama. Mi imamo i trenutno 6 mjeseci čekamo Državne komisije za zaštitu nacionalnih spomenika mišljenje za idejni projekat bazena Bembaša. Dakle, mi ne pričamo o tom projektu dok ne dobijemo dozvole. Mi smo predali zahtjev, čekamo 6 mjeseci dozvole. Nažalost, svjesni smo koliko je teško dobiti dozvole kada nam uzmu nadležnost, kada se ne pitamo mi u svojoj lokalnoj zajednici šta je nama potreba. I to su neki veliki projekti koji nisu bili spremni, a koje sada mi moramo spremati da bi mogli realizovati naredne godine. Jako teško u 10 mjeseci se baviti ovim antikorupcijskim procesima i izgraditi nešto, a i spremati projekte i vraćati tuđe kredite. Htio sam da govorimo o sportu na samom kraju, ali kada smo već krenuli, imali ste i sastanak sa predstavnicima fudbalskog kluba Vrbanjuša. Mošćanica, jeste, izvinjavam se. Veća podrška za ovaj kolektiv, šta ste dogovorili? Mi smo njima 3 puta povećali budžet u odnosu na prošlu godinu, jer su oni u drugoj federalnoj ligi. Dakle, to je klub koji ne igra u Starom Gradu, jer nemamo teren u Starom Gradu, imaju velike troškove zbog toga i ne mogu planirati da pređu u veći rang, ali zaista i druga federalna liga za jedan mali lokalni klub iz jedne mjesne zajednice je sasvim dovoljna, jer nama nije cilj igrati na najvećem mogućem nivou, jer je to za mene prevelik trošak koji ne doprinosi ničemu novom, jer ipak u ovom gradu su Sarajevo i Željezničar klubovi za koje svi navijaju i to su klubovi koji se trebaju takmičiti na vrhunskom nivou. A klubovi koje mi trebamo podržavati su naši lokalni, da okupljaju naše mlade, naše djecu, i mislim da je to osnovni smisao malih lokalnih klubova, ne da mi sad dovodimo profesionalce, ne znam, iz Srbije i Hrvatske da igraju za naše lokalne klubove. Cilj je da naša djeca i djeca koja nemaju prostora da igraju za Sarajevo i Željezničar da dobiju priliku takvim klubom. Upravo tako, ali ne smijemo se također zaboraviti, moramo spomenuti da druga liga Federacije Bosne i Hercegovine također je i sama zahtjevna i iziskuje velika financijska sredstva. Tako je, zbog čega smo i povećali budžet. Tu zaista i ministar Magoda i prošle godine povećao budžet tom klubu i očekujem da će i ove godine imati podršku taj klub kako bi se nastavio takmičiti u drugoj federalnoj ligi. Evo, rekli ste 10 mjeseci je zaista malo, a mnogo je posla, mnogo je projekata, mnogo onoga svega što vas je čekalo. Kako se zadovoljni u proteklom periodu, šta ste sve uradili i evo, do lokalnih izbora ostalo još veoma malo. 4 mjeseca i 3 dana. Kako ste zadovoljni sa dosadašnjim što ste uradili? Bilo su već priče, evo, da pitamo da li ćete ponovno biti kandidat za načelnika općine Stari Grad ispred. Pa kada je pitanje zadovoljstvo, ono što sam ja obećavao građanima je bilo etapama. Za prvih 100 dana smo sve ispunili što smo obećali i obećali smo da u drugih ostatak mandata ćemo pripremati projekte i pokrenuti mnoge. Mi sada radimo Agan Bostandžić vrtić, oko 2 miliona projekat. Mi nismo do prije 3 godine imali niti jedan vrtić na lijevoj obali Miljacke. Zahvaljujući ovoj vladi kantona Sarajevo, prvo smo izgradili vrtić Bulbuli, a sada gradimo vrtić Agan Bostandžić. Mi smo sada pokrenuli ovo igralište o kojem smo govorio, medrese. Imat ćemo preko 4 miliona ulaganja u saobraćajnu infrastrukturu. Toliko novca nije uloženo nikada u jednoj godini u općini Stari Grad, a sve to smo uradili bez pripremljenih projekata. Dakle, 6 lotova smo završili tender, 6 lokalnih ulica, 3 ulice su već završene, dakle, završava se 3. Niže Banje i Dženića Čikma su završene, dok radimo ulicu za Beglukom na Širokači, ona bi trebala biti neki 10 dana gotova. Federalna vlada je sanirala dio tranzita, dakle, od Bističke stanice prema tunelu. Taj projekat je bio sam 500 000 maraka. Uskoro počinju radovi na cesti uz tramvajske šine gdje se mijenjaju cesta oko šina i trotoari, gdje je ministar Šteta sa direkcijom zaista preko 4 miliona će investirati od Skenderije do Vječne Vatrije, što znači da sva cesta u Starom Gradu, svi trotoari će
će biti renovirani ove i naredne godine. Imamo trenutno 4,7 miliona vodovodne mreže koju radi vodovod i kanalizacija koji je kredit EBRD-a i zaista ključne one tačke gdje smo najveće gubitke bilježili, on trenutno saniraju. Ne sjećam se da u jednoj godini toliko uloženo u vodovodnu mrežu. Naravno da nama treba još, ali u jednoj godini zaista smo, nije ni godina zapravo, 10 mjeseci, odnosno 6 iza nas i 4 koja su nam preostala, zaista smo pokrenuli i ono što je bitno da imamo usvojenu strategiju, da znamo šta ćemo raditi nakon ovih izbora. Kada govorimo o izborima, ne volim govoriti o tome, više sam fokusiran na rad načelnika, o kampanji, kada budem, iako budem kandidat, govorit ću u septembru i mislim da bi se svi trebali suzdržati do septembra bilo kakve priče, jer su to ove nove Schmidtove izmjene izbornog zakona, gdje bi i mediji i sami politički subjekti ne bi trebali komunicirati ni ko su im kandidati, ni šta je njihov izborni program, pa ću ja tako i suzdržati do 6. septembra, da ne govorim o izbornom procesu. Evo, čekat ćemo, znamo da je izborni zakon veoma strog po ovom pitanju što je visoki predstavnik donio u našoj zemlji. Spomenuli ste ovdje i vladu kantona Sarajevo, spomenuli ste i vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Koliko je zapravo bitna ta sinergija, koliko je bitno to, taj razgovor i sa višim nivoima vlasti kako bi se neki projekti riješili, jer svjesni smo da ni općina sama ne može sve projekte da riješi. Pa to je prebitno. Ja sam to govorio u kampanji, da ja mogu osigurati podršku vlade kantona Sarajeva i vlade federacije i podršku općinskog vijeća, što moj protikandidat nije mogao osigurati i to se sada pokazuje. Ovi milijonski projekti nikada nisu bili rađeni u Starom gradu, zato što te milijonske projekte nikada bivša administracija nije tražila od vlade kantona Sarajeva. Dakle, i to je glavna razlika, zaboravio sam tu spomenuti i srednju poljoprivrednu školu koja će također 2 miliona, bivša škola Branko Laž, 2 miliona se ulaže u nju i počinju radovi na ljetu. Imamo i školu Ethem Labdić i svi ti projekti ne bi bili mogući bez vlade kantona i vlade federacije. Pričati o stadionu koji će koštati 4-5 miliona bez vlade kantona i federacije, to je utopija. I zato 20 godina nemamo stadion. Pričati o renoviranju kasarne Mustafa Hajrlahović Talijan bez ministra Osmanovića koji je obezbijedio 2 miliona, to je utopija. I zaista mi imali smo pokazno kako ministarstvo saobraćaja pomagalo mnogim načelnicima u izgradnji transverzala, zaobilaznica, pa evo i ovi sad priključka na autoput u općini Novi Grad. I to je zaista sve najveća zasluga ministarstva saobraćaja uvijek bila, ali nažalost nisu dolazili konkretni projekti iz općine Stari Grad. Evo, samo ministar Šteta će podržati ove godine, dakle, ti 6 lokalnih ulica. Oni će raditi kantonalnu ulicu Bistrik. Dakle, Bistrik od Trga Austrije do tranzita će se renovirati. Taj projekt je oko 1,5 milijuna. Trenutno je raspisan tender. Imali smo ovu dionicu koju je vlada federacije morala sanirati tranzita od Bistričke stanice do tunela. Imamo gotov tender, mislim da je danas ili sutra e-aukcija za Barice. Dakle, 3 miliona je projekat ukupni, mi radimo ga u fazama i vlada federacije podržala taj projekat i ove šine o kojima govorimo, trotoar koji će promijeniti sliku našeg centra grada, jer tu sada previše rupa, jer taj posao koji su bivše vlade kantona Sarajevo radile nisu dobro uradile nakon rata, pa mi imamo sada vrlo loše stanje na tramvajskim šinama na obali Kulna Bana. Evo, svih onih poslova koje ste radili na području općine, imali ste priliku da budete u Londonu gdje ste sastali sa zvaničnicima, gdje ste razgovarali o samim odnosima i podršci Velike Britanije, evo, samo Bosni i Hercegovini, evo šta možete reći? Dakle, protekli 20-30 dana bio sam i u Istanbulu i u Londonu gdje smo razgovarali o projektima i podršci. Zaista je dobro da u tim sredinama imamo podršku, posebno značajno osim grada Londona gdje smo imali sastanke. Smo imali sastanke i sa parlamentarcima u Velikoj Britaniji, jer su trenutno izbori u Velikoj Britaniji. Velike su šanse da će doći do promjene vlasti i mislim da trebamo i sa jednom i sa drugom glavnom strankom u Velikoj Britaniji imati dobre odnose. Mi ne možemo reći da konzervativna stranka u Velikoj Britaniji nije imala dobar odnos prema Bosni i Hercegovini. Pomogli su nam i sa rezolucijom o Srebrenici i svemu. I važno je da laboristička stranka koja je mogla doći već od jula mjeseca na vlast, da i oni nastave takav kontinuitet prema Bosni i Hercegovini. Razgovarali smo upravo o takvim stvarima. Imali smo sastanak i sa Remembering Srebrenicom, dok smo u Istanbulu imali sa gradonačelnikom Istanbula Ekremom Imamoglom i kao sa 4 istambulske općine, od čega su 2 naše partnerske općine, kao općina Fatih i Silivri, koje su 100.000 maraka projekata realizovali u našoj općini. I tu već
naše kulturno-umjetničko društvo Baščaršija je apliciralo na poziv TIKE gdje bi mogli dobiti i obnovu naše zgrada i prostorije u Jelča, i to su ti neki konkretni projekti, kao i naše vatrogasno društvo Vratnik u saradnji sa istambulskim vatrogascima, ali mnogi drugi konkretni projekti. U četvrtak nam dolazi također i načelnik općine Selčuk iz Konje gdje ćemo razgovarati o tim projektima. I ono što je bitno da uz sve ove probleme na lokalnom nivou naša općina Stari Grad održava saradnju sa našim pobratinskim općinama i međunarodnu saradnju i osiguravamo tako projekte. Prije nekih 20 dana smo ovdje boravili gradonačelnik i delegacije iz Izmira i Burse, što je vrlo važno da održavamo tu komunikaciju. Evo, jedno pitanje gledatelja koji je pozvao televiziju Sarajevo, da vidimo da li imate informacije što se dešava. Printer za pasuše nije u funkciji. Printer za pasuše? Da. Pa dakle, to je pitanje za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Mi u našoj općini imamo veliki problem sa rodnim listovima. Dakle, općina Stari Grad je nekako svima na ruku i svi dolaze u općinu Stari Grad i uzmaju rodne listove, državljanstvo, uvjerenja i slično, a vlada federacije nije na vrijeme osigurala veliki broj koliko nama treba obrazaca. To nisu obrasci koje mi možemo štampati, to su obrasci koji dolaze od vlade federacije i zaista molim građane još jednom da se strpe. Svjesni smo tog problema, odvojili smo novac za taj problem, ali ne možemo mi odraditi posao koje mora uraditi Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova koje osigurava te obrasce za rodne listove državljanstva. Što se tiče pasoša, to nema veze sa općinom, dakle to je Ministarstvo unutrašnjih poslova koje radi za potrebe izdavanja pasoša. Evo že sami mi smo prebacili, dosta ljudi misli da je to općina jer smo prije CIPS bio izvan općine, pa su građani morali ići do pošte na Čaršiji, pa općine, pa opet u poštu, pa plaćati. Sada smo to vratili u zgradu općine, pa vjerojatno i taj gledalac misli da to ima neke veze sa općinom. Mi smo samo zaista vratili Ministarstvo unutrašnjih poslova u zgradu općine da bi građanima olakšali da pređu s jednog šaltera na drugi, a ne da idu 500 metara pa da se vraćaju pa da opet idu u CIPS. Evo, nadam se da smo uspjeli da pojasnimo za naše gledatelje. Za sami kraj kreće ljetna sezona. Evo, u Sarajevu znamo da je općina Stari Grad jedna od najposjećenijih. Jeste li zadovoljni sa trenutnim stanjem i sa onim? Pa mi smo jedna od najposjećenijih općina i mi smo razlog dolaska mnogih turista koji nažalost ne spavaju u Starom Gradu nego idu u druge općine gdje ima hotela. Nama kada su oduzete nadležnosti za gradnju, dosta toga je stopirano i mi nemamo veliki broj smještajnih kapaciteta, ali svi u Sarajevu dolaze radi općine Stari Grad, kao što svi u Bosnu i Hercegovini dolaze uglavnom zbog Mostara i Sarajeva. I svjesni smo tog potencijala, spremamo se, zato smo niz događaja napravili i u maju mjesec za dane općine. Mislim da smo nikad bogatije dane općine imali, mnoge muzičke sadržaje, predstave na otvorenom i slično, i to nam je cilj da omogućimo sadržaj za turiste. I u narednim danima će toga biti, vidjet ćete i sa Red Bull njihovom organizacijom i sa organizacijom drugih događaja, sa britanskom ambasadom. Zaista nam je cilj da cijelo ljeto pružimo niz koncerata, događaja na ulicama našeg grada. Trenutno imamo izložbu Prado muzej iz Španije u Sarajevu gdje možete vidjeti 30 remek dijela naših, odnosno njihovih umjetnika koji će biti izloženi, do sada su bili izloženi samo u Berlinu i zemljama Baltika, a ovo je prva izložba koja će biti na Balkanu. Nakon toga će ta izložba ići u Beograd, Zagreb i ostale gradove. Dakle, spremamo se za turističku sezonu. Nažalost, ni ja, ni turisti, ni građani nismo previše zadovoljni čistoćom i to je onaj problem što imamo na svim zborovima građana, ali je jako teško objasniti ljudima da općina nije nadležna za čistoću. Ovo novo preduzeće koje smo osnovali, kada počnemo zapošljavati radnike putem biroa i njihovog poziva, mi ćemo tražiti radnike i za održavanje čistoće, pa ćemo mi bez svoje nadležnosti ulaziti da malo barem Čaršiju i taj dio grada čistimo. I ovdje još jednom apeliram na nadležne kantonalne institucije da se malo više pozabave čistoćom, jer ipak je to naše ogledalo grada, kao i na građane koje prljaju to i bacaju. Mi smo imali sada akciju sa radom gdje smo tone smeća nakupili. Nije niko na faletićima došao iz neke države turista i bacio smeće, već to ljudi koji žive tu. Nalazili smo šporete, kade, nema šta nismo nalazili bačeno pored ulice, u kasarni Faletić, u kasarni Zmajevac, i tu se zahvaljujem svim komunalnim preduzećima, kantonalnim i vladi kantona koja je organizovala jednu takvu akciju. Po pitanju toga zaista očekujemo bolje dane, evo kako i za općinu Stari Grad, za cijeli kanton Sarajevo, cijelu Bosnu i Hercegovinu. Gospodine Čengiću, hvala vam puno za izdvojeno vrijeme. Hvala vama na pozivu.